Ministar uprave, dobar večer, dobrodošli. Dobar večer. Ministre, e-osobna, e-vozačka, nedavna e-putovnica, vidimo danas e-novorođenče usluga. Što je preostalo još u tom cijelom procesu u kojima su građani godinama gubili dane, sata, da ne kažemo i dane, na šalterima? Da. To je živi proces koji nikad neće se zaustaviti. Što više naše društvo napreduje, to je želja i Vlade Republike Hrvatske, Ministarstva uprave, da što više funkcionalnosti imamo u sustavu e-građani. Danas imamo oko 45 funkcionalnosti, sustav koristi nešto više od 500.000 građana, a naravno mi želimo da se taj broj znatno poveća. Što je sljedeće? Dakle, mi možemo sad najaviti e-poslovanje, e-pristojbu, e-pečat, centar djelovnih usluga, jednu pravi posao za naše sugrađane koji žive u ruralnim sredinama, koji su možda starije životne dobi, ima puno noviteta. To sam vas upravo htio pitati. Dakle, zahtjeve je moguće podnijeti od kuće, međutim, nemaju svi računala, prije svega spomenuli ste naši stariji sugrađani. Hoće li oni i dalje moći, recimo, to tako po starom podnositi zahtjeve, do kada? Da, vi danas možete na dva načina prijaviti primjerice novorođenče. Ići u matični ured i tamo obaviti sve ili putem interneta kroz sustav e-građani. Međutim, evo upravo radimo na jednom novom projektu koji će omogućiti sve ove usluge i sustava e-građani u svim uredima pošte u Republici Hrvatskoj, ispostavama FINE. Dakle, to je 1000 i nešto mjesta. A to se upravo radi o manjim ruralnim sredinama za ono stanovništvo koje nije, ja bih rekao, informatički pismeno ili možda nema tehničke prilike da pristupi internetu. Evo, na taj način nastavimo tu uslugu približiti našim građanima, a ja se iskreno nadam da za 10, 15 ili 20 godina će zaista biti kompletno poslovanje države digitalizirano. Ministre, naravno, iskoristit ćemo vaše gostovanje u Dnevniku za još nekoliko aktualnih tema iz vašeg resora. Most je preko Gradskog vijeća Vrgorca zatraži ocjenu ustavnosti zakona o lokalnoj i regionalnoj samoupravi, kolokvijalno nazvanog u javnosti Lex Šerif. Možete li nam reći kakvi su do sada učinci tog zakona i što ako ga Ustavni sud ocjeni neustavnim? Prvo, ja bih volio da Most konačno se počne baviti ozbiljnim stvarima, da predlaže u Hrvatskom saboru ozbiljne zakone i dobra zakonska rješenja, a ne da neosnovano kritizira jako dobre zakone. Naime, ovaj zakon o izmjeni i dopuni zakona o lokalnoj i regionalnoj samoupravi je vrlo dobar zakon, a možemo reći, evo, stupio na snagu početkom prosinca prošle godine. Dakle, po njemu su općine, gradovi i županije donosile proračune i znate ukoliko općina nisu donosili proračuni u jednoj. Muć u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Prošli mandat smo imali preko 50 prijevremenih izbora upravo zbog nedonošenja proračuna. A vrijednost tih proračuna je bila preko 3 milijarde kuna. Dakle, 3 milijarde kuna naše općine, gradovi, županije nisu investirali. Želite reći da je ušteđeno 3 milijarde kuna, odnosno na prošlo? Ne, hoću reći da se nije napravila šteta od 3 milijarde kuna, a uštedilo se sasvim sigurno na tim izborima nekoliko milijuna kuna. Međutim, nije samo ušteda u novim izborima, u izlasku na izbore. Ušteda je u tome da su općine, gradovi, županije stabilni, da izvršavaju proračun, da realiziraju svoje projekte, a ne da se bavi politizirom. Dobro, u svakom slučaju čekamo ocjenu ustavnosti. Ministre, za ovu godinu kažu godina bez izbora idealna da se provedu dugo, dugo spominjane reforme. Često spominjamo reformu u javnoj upravi. Možete li nam večeras reći i otkriti neke konkretne poteze, konkretne reforme javne uprave koje će nastupiti već ove godine? Dakle, tu postoji strategija razvoja javne uprave. Mi imamo u planu velike projekte već ovu godinu. Očekujemo da ćemo tijekom veljače ugovoriti već ugovora vrijednosti od preko 500 milijuna kuna, od kojih se 85% sufinancira iz sredstava Europske unije. A o čemu se radi? Prvo, sustav kompetencije u javnoj upravi. Projekt 40 milijuna kuna. Naime, želimo popisati sve poslovne procese koje donose jedinice lokalne samouprave, županije, općine, gradovi, uredi državne uprave, tijela državne uprave, kako bismo vidjeli gdje ima preklapanje u tome. Zatim ćemo napraviti analizu poslovne i kadrovske ekipiranosti svih tih ureda. Hoćete reći, moglo bi doći do ušteda kada se to sve analizira? Sasvim sigurno, mi ćemo pojednostaviti procese, standardizirati procese, a to će dovesti do manje cijene koštanja tih procesa, do veće transparentnosti, sasvim sigurno i manje korupcije. Samo za kraj još, ministre, što je sa zakonom o plaćama? Je li istina da u 50-ak državnih agencija mnogi šefovi nerijetko imaju veće plaće od premijera, od predsjednice? Što je sa dugo najavljivanim zakonom o plaćama? Da, ja bih rekao da je to jedan nered koji smo zatekli kad smo došli voditi ovu državu i u Ministarstvu uprave. Međutim, evo ga, zakon o agencijama je spreman. On će biti vrlo skoro upućen u vladinu proceduru, kasnije u Hrvatski sabor. Sa tim zakonom ćemo konačno regulirati rad svih agencija, bile one izvršne ili regulatorne agencije. Popisat će se nazivi radnih mjesta, točno će se znati kako se bira ravnatelj, direktor, koeficijenti će biti značajni. Je li istina da neki od njih imaju tolike plaće da su veći od predsjednice? Pa da, danas imate zaista veliki nered i zato i radimo ovaj zakon o agencijama koji će vrlo brzo ugledati svjetlo dana. Ministar, hvala vam što ste bili gost Dnevnika. Hvala vam na pozivu.